Banovinu najviše, Petrinu, Glinu, Sisak, druge manje općine i nažalost sa tih 6,2 po Richteru prouzročio ogromne štete, štete od vrijednosti preko 40 milijardi kuna, 40 tisuća objekata je oštećeno, kuća, stambenih zgrada, bolnica, škola, svih objekata, a mnogi naši građani su tada, nažalost, ostali bez krova nad glavom. U ovih godinu dana aktivnosti koje smo poduzimali, prije svega ovdje radom stožera, civilne zaštite, ovim dijelom stožera koji se bavi saniranjem šteta od potresa na Banovini, koji vodi potpredsjednik Vlade Medved zajedno sa potpredsjednikom Miloševićem, ministrom Horvatom, državnim tajnikom Hanžekom i svim ostalim akterima koji su uključeni, nastojali su prije svega učiniti one maksimalne napore da svim ljudima na Banovini olakšamo život nakon te velike katastrofe. Činjenica je da su ovako velike štete prvu reakciju u Hrvatskoj koju smo vidjeli, naravno, rezultirale velikom primjenom načela solidarnosti. Načela solidarnosti svih naših građana, volontera, svih onih koji su praktički trenutno pomogli našim građanima na Banovini, dolaskom ovdje, slanjem pomoći, nastojanjem da svako da svoj mali doprinos, da ljudima ovdje u tom trenutku katastrofe bude lakše.